Najpopularnije zimske kulture zasigurno su kupusnjače koje svako domaćinstvo obavezno gaji u svom vrtu. Zima lagano završava, u njivama ostali su najljepši primjerci kako bi se od njih sačuvalo sjeme za iduću godinu. Za proizvodnju sjemena raštike, pošto je ona strano oplodna biljka, nju je potrebno izolirati kako ne bi došlo do križanja. Mi smo prethodnih godina svaki ekotip za sebe izolirali u mrežarnike, unutra smo ubacili pčele radi bolje cvatnje i oplodnje, proizveli smo sjeme, tijekom samo tog procesa cvatnje opisali smo morfološki i izmjerili smo sve morfološke karakteristike na biljkama, tako da danas osim sjemena znamo i potpuno sve karakteristike svakog ekotipa. Dobivanje i očuvanje sjemena je jako važno kako bi se sačuvale stare sorte, kako bi doprinijeli bioraznolikosti i kasnije u samom oplemenjivanju bilja, zato što znamo karakteristike svakog ekotipa, pa praktički možemo napraviti novu sortu. Važno je reći da u Hrvatskoj trenutno ne postoji niti jedna registrirana sorta, pa evo, to bi mogla biti jedna baza za daljnji razvoj i proizvodnju raštike. S obzirom da je kupus strano oplodna biljka, on se zna iskrižati s onim što zapravo i nije kupus. On se može iskrižati s raštikom, može se iskrižati s brokulom, može se iskrižati sa nekim divljim vrstama. Bilo bi važno napraviti izolaciju u trenutku cvatnje, kao što ćemo mi ovdje napraviti izolacije. Znači prekričemo te sa tim mrežama zaštite od insekta da spriječimo stranu oplodnju, jer kupus se opraši jako lako. I vrlo lako se križa sa drugim kupusnjačama i pri tome vam je znači potrebno od 2 do 3 km izolacije. Kad radite sjeme hibrida morate imati 2 do 3 km izolacije. Bilo bi idealno barem 600 metara napraviti izolaciju od sljedeće kupusnjače. Ako to ne možete osigurati, onda ga morate prekriti, te biljke, i zaštititi. I sad unutra ili morate nekako staviti neke insekte koji će vam obaviti oprašivanje. Nekad se može raditi, mi smo pojedinih godina pokušavali i sa onim ribarskim crvima koje koriste ribari za mušičarenje. Onda bismo kupili one crve i iz njih smo radili muhe. Stavili bi, međutim one trebaju imati dosta visoke temperature kako bi zapravo oplodnja funkcionirala i kako bi one letjele. Ali recimo to su neki načini kako se može pokušati odraditi oplodnja unutar tog kaveza i kad vidimo da je prestala cvatnja, onda otkrijemo. Od jedne biljke možemo dobiti od samo nekoliko, pa čak i do 20 grama sjemena. Ako uzmemo u obzir da je masa 1000 sjemenki oko 5 grama, mi praktički s jedne biljke možemo dobiti sjemena za 1000 do 4000 biljaka. Tako da ne treba ostavljati previše biljka, treba odabrati najljepšu i koja nam se najviše sviđa i koju želimo sačuvati. Ako želite proizvesti sjeme, u procesu proizvodnje sjemena kupusa ponekad se zna dogoditi da su glave pretvrde, kao što je recimo ovdje slučaj, pa kako biste olakšali prorastanje i probijanje cvjetne stabljike, dobro je kupus malo zarezati. Evo vidite, ali samo lagano. I onda će se on otvoriti i omogućit će, bit će lakše cvjetnoj stabki da probije i prije će početi cvatnja. Tako da osobito kod onih glavica koje stvarno imaju, koje su jako tvrde, kako ne bi prije istrunule nego što vam počne cvatnja. Tako da, ali to nije dobro raditi prerano, jer ako prerano u sezoni to napravite, ulazi vam kiša unutra i može doći do truljenja. Institut za poljoprivredu i turizam u Poreču uključen je u radnu skupinu Nacionalnog programa zaštite biljnih i genetskih izvora. Čuvaju sjeme raznih kultura, a među njima i kupusa.
Ovo sjeme koje se čuva u aktivnoj kolekciji regeneriramo svakih 5 do 10 godina, ovisno o tome kako gubi klijavost. I ove godine nam je tu 6 čuvanih sorti kupusa koji se proizvode u Republici Hrvatskoj. Neki od njih su jako važni za lokalnu proizvodnju, ali i šire, kao recimo varaždinski kupus, za koji znamo da ima i zaštićenje kao varaždinsko zelje, zatim ogulinski kupus, cerski kupus, čepički, imamo brgutski kupus tu sa našeg Brguda. Znači sve te sorte ove godine ćemo proizvesti sjeme. Ove biljke su bile u polju i mi smo u polju imali smo barem po 200-300 sadnica svaka od tih sorti i izabrali smo one glavice koje su u tipu. Kad nam se počne pojavljivati prvi cvijet, mi ćemo svaku ovu sortu odvojiti, odnosno prekrićemo s onim što se zove mreža za zaštitu od insekata, kako bismo spriječili da dođe do strane oplodnje, odnosno da nam uđu pčele ili neki drugi insekti koji su nam potrebni za oplodnju kupusnjača. Mi ćemo ih pokriti, ali ćemo onda unutra staviti košnice, da li solitarnih pčela ili bumbara, malo ćemo ove godine se poigrati s tim, kako bi zapravo insekti obavili kontroliranu oplodnju. I onda smo mi sigurni da smo proizveli sjeme varaždinskog kupusa ili brgujskog kupusa ili bilo kojeg od tih kupusa. I na kraju ćemo to sjeme normalno povrat i spremiti, vratiti jedan dio u banku biljnih gena, jedan dio ćemo ostaviti tu nama, a ove godine radna skupina povrće sprema jedan dio primke koji bi onda išao u Svalbard na trajno čuvanje. Ako i vi želite sačuvati sjeme svojih kupusnjača, morat ćete se pobrinuti da u blizini nije više vrsta koje se mogu iskrižati. Priroda i pčele odradit će svoje, a zatim je na vama da ga sačuvate i pravilno skladištite do iduće sjetve.